Hoppers izlazi s gotovo savršenim ocjenama, kao jedan od najboljih animiranih filmova posljednjih godina, usporediv sa Zootropolom i pričom o igračkama. Ma sve je to čisto pretjerivanje. Istina je potpuno drugačija od onoga što govore. Prijatelju, film je lijep, s dobrim idejama i nekoliko stvari koje dobro funkcioniraju, ali ipak mi je osmo svjetsko čudo. Dakle, je li Hoppers stvarno tako dobar kao što kažu? Dobro, u ovom videu vidjet ćemo što je Hoppers napravio dobro, što je čudno i isplati li se otići pogledati ga. Naravno, ovaj video će sadržavati nekoliko spoilera, ali ništa što bi ti pokvarilo film. Prije svega, što je k vragu Hoppers? U osnovi priča prati studenticu opsjednutu životinjama, koja na kraju prenosi svoju svijest u tijelo robotskog dabra. Da, toliko je luda ta ideja, samo da se pripremiš. Navodno to čine kako bi bolje razumjeli životinje i stvari koje na kraju uopće ne čine. Pogledajmo što u filmu funkcionira, a što ne, pri čemu ima mnogo stvari koje ne funkcioniraju. Za početak, film ima jako lijepu poruku i vrlo dobre namjere. Ali problem je bio što su za to morali napraviti priču koja je jako čudna. Pixar je imao ideju podići svijest o okolišu kroz film i to učiniti s inovativnim konceptom. I sve je bilo u redu do tada. Ne razumijem zašto. U završnom filmu izgleda kao da su ih požurivali i završili su u pravom kaosu. Jasan, primjer su likovi. Među najistaknutijim likovima ovdje će biti životinje, ljudi, uključujući i djevojku koja je glavni lik. Kao da se jednostavno ne povežeš s njom. Nema onu draž koju imaju drugi likovi koje si vidi u Pixarovim filmovima. Njezin dizajn podsjeća na Hira Hamadu iz filma Ekipa za 6, ali kao lik nije posebno zanimljiva. Me prikazuju njezinu priču, mi odnose s roditeljima, mi ti objašnjavaju zašto je čudna. Samo postoji u svemiru kao materija. Usporedimo s filmom Crvena panda. Mae, glavna junakinja, vrlo je šarmantna i ima stvari zbog kojih kažeš ali kakva znatiželjna djevojka, baš mi je simpatična. U Hoppersu glavna junakinja ostavlja mnogo toga za poželjeti, pa joj je lik pomalo pritak. Mislim ne zbog toga, kada se već pretvorila u dabra, djeluje puno življe i kao potpuniji lik. Da je od početka bila dabar, vjerojatno bi ti bila draža, ali nisam siguran. Iskreno, ne vjerujem da će ova djevojka biti lik kojeg će se dugo pamtiti. Ostale životinje imaju posebnu draž, zbog koje su simpatične i dugo ih pamtiš. Sjećam se lica djevojke samo zato što ga nekoliko puta pokažu na ekranu. Ostale životinje pamtim po onome što su radile, svojoj dražesti, lekcijama i prijateljstvu. Iako te je glavna junakinja već ovime razočarala, stvar postaje još gora. Ostali ljudi su potpuni promašaj, loše ispričana šala. Ni gradonačelnik, ni doktorica i njezin tim gubitnika, ni stanovnici, pa čak ni Mebelina mama nemaju ni trunku šarma kao likovi. Ima nekoliko trenutaka kada su stvarno nepodnošljivi. Zabavljav se gledajući životinje, a onda ti odjednom ubace ljude da ti pokvare scenu. Ozbiljno čovječe, ne znam kako to objasniti, ali njihovi ljudski likovi djeluju tako jednostavno i beznačajno da bi priča bila puno bolja bez njih. Tako je, rekao sam to i znam da će svi koji su već gledali film misliti isto. Jedina dva čovjeka koja su vrijedna spomena su dvoje staraca. Prvo Mabelina baka, jer s njom se ipak malo povežeš. Nije ni najljepša baka na svijetu, ali nije ni toliko naborana i sasušena kao mama Koko. Ono što je važno je osobnost, a ova baka ima nešto, ali ne previše. A drugi djed je NPC koji je imao puno više šarma nego svi ostali ljudi zajedno. O gradonačelniku je bolje šutjeti. Mogao bi se snimiti cijeli video o njegovoj odbojnosti. Što je on? Skoro sam zaboravio. Nešto ih čini još gorima. Njihove forsirane i nepotrebne šale ne znače da kroz cijeli film ima gomila šala ili da je to kao animirana komedija.
Problem je što ponekad pomisliš, čovječe, je li tvoja šala bila potrebna? Sve je to bez veze. Ponekad se osjećaš neugodno zbog apsurdnosti ili načina na koji scene izgledaju. Ovo u ovome. Da, ovo u ovome. Ovo u ovome. Ali dopustite mi da nešto pojasnim. Ovo se uvijek događa s ljudima, šale s životinjama. To je stvarno 10 od 10. Moramo razgovarati o onome što nije uspjelo. S pričom. Upoznaju vas s Mabel, njezinim problemom i privremenim rješenjem, no zatim se sve počinje pretvarati u bućkuriš. Znači počinjemo s vrlo jednostavnom pričom i odjednom postaje puno složenija, dramatičnija i pretjeranija nego što bi trebala biti. Do te mjere da ti se mnoge stvari koje se događaju čine vrlo apsurdnima. Doslovno. Film i cijeli problem koji je ova djevojka izazvala samo zbog hira mogli su završiti za manje od 5 minuta. Samo da je podnijela zahtjev tom glupom gradonačelniku. I više nije bilo razloga zašto je skoro trebalo istrijebiti sve životinje i ljude u njenom gradu. Sve je bilo toliko zbrkano da pravi negativac zapravo nije postojao. U početku se mislilo da je gradonačelnik negativac zbog plana uništenja šume, no pokazalo se da je djevojčica zapravo izazvala scenu. Znači, gradonačelnik nije bio zlikovac. Što se dogodilo, prijatelju? Sad sam zbunjen. Najgore je što su pred kraj filma ubacili negativca koji se iznenada pojavio samo da ne ispadne da nema antagonista. Doslovno izgleda kao da im je ChatGPT napravio scenarij, jer su završili film i shvatili: o bože, nemamo negativca, brate. To je bilo apsurdno. Ne znam jesu li Pixar dali premalo vremena za ovaj film ili što se dogodilo. Jer je bilo puno stvari kojima nisu dali zaključak. Nisu nam objasnili šta se dogodilo. Jednostavno su roditelji Mabel nestali i film je samo završio. I hasta la vista baby čak nije mi bio tu. Jedan od najvažnijih elemenata koje Pixarovi filmovi imaju je njihova nezaboravna glazba. Prije nego što je film počeo, pustili su reklamu za priču o igračkama 5. I čim započne njegova pjesma, kažeš: o bože, prijatelju, sad će napraviti da je Woody ćelav, a ja postajem sve stariji. U Hoppersu nema ničeg sličnog, nema soundtracka koji te obuzme ili stvori osjećaj da si u multidimenzionalnom orkestru. Imali su samo jednu pjesmu, kad je kralj George natjerao sve da plešu na sastanku i zabavi. To je sve. Kralj George pustio je te pjesme na starom kasetofonu, kao da si na YouTubeu tražio glazbu za ples bez autorskih prava tog tipa pjesama. Sve je bilo bezukusno. I općenito puno su uspoređivali film s Avatarom, jer se glavna junakinja useljava u tijelo Dabra kako bi iskusila život s tom vrstom. Ili s legendom o medvjedu, iz istog razloga, ali bez magije. I da, možda je to općenito i bila ideja, pa su je zato i spomenuli u traileru. Ne, nije Avatar, isti je kao Avatar. Nije poput Avatara. Zapravo, to nema veze s tim filmovima. Prijatelju, to je posve drugačije. Prema Pixaru inspiraciju su crpili iz Avatara i dokumentaraca Planet Zemlja. Osim nekoliko neuspjelih snimaka doktorice s dabrovima, nije bilo ničeg dokumentarnog. I to je bila sva njihova inspiracija. Što kažete na to? Ali nisu sve loše vijesti. Prijatelju, hvala nebesima. Imala je mnogo dobrih stvari koje su spriječile da film bude potpuni promašaj. Bez toga bi bio užasan. A dobre stvari su toliko snažne da ćeš vidjeti zašto se isplati pogledati ovaj film, makar samo jednom. Prije svega, tu je cijela tematika sa životinjama. Govore smiješno, bude znati želju o njihovom životu i sarkastičnim postupcima izmame osmijeh. Sjećam se da joj je prva životinja koja je razgovarala s Mabel u verziji Dabra rekla bok. Sve kokoši su govorile: bok mala, jesi slobodna? Kada ideš po kruh? Prijatelju, to je stvarno bilo epski i neću vam lagati.
Početak me stvarno počeo izluđivati, ali čim je došao dio sa životinjama, rekao sam, dobro, čekanje se stvarno isplatilo. Daju nam zanimljive ideje, poput životinjskih pravila i problema zbog izgradnje. Kako su se prilagodili unatoč postojeće prenapučenosti? To je zaista zanimljivo, ali ono što je najviše osvojilo srca svih bila je prisutnost kralja Đorđa. Taj Dabar je bio sjajan lik, prijatelju. Sada shvaćam nešto apsurdno. Zar mi je moguće da je... Dabar je imao više pozadinske priče od glavne junakinje, pa su mnogi zavoljeli kralja Đorđa i zaboravili na Mabel. To je stvarno razočaravajuće. U svakom slučaju, životinje koje kasnije postaju saveznici Mabel, Dabra imaju puno šarma i karizme. Pravi su prijatelji. Čak su ti oni dali puno više lekcija nego sami ljudi. A ono što je sjajno u svemu tome i čega se možda mnogi od vas boje da će se pojaviti kako bi odlučili hoćete li ići u kino ili ne, je to što nema forsirane inkluzije. Živio! Napokon Disney nije htio gurati svoje pokvarene ideje na silu i biti super inkluzivan i politički korektan. Dakle, ne boj se više, prijatelju, ništa od toga se ne pojavljuje tamo. Općenito, poruka je stvarno lijepa. Potičete na razmišljanje o šteti koju ljudi čine životinjama i njihovim staništima, te povećava tvoju svijest o tome. Čak je i kraj jako lijep i nezaboravan. Kao i s njegovim dizajnom i animacijom, ima taj karikaturalni stil koji mu daje vlastitu bit, vrlo zanimljivu i osvježavajuću. Moglo bi se reći da čak možeš osjetiti kao da si unutar šume. I nešto što moram reći je da je ovaj film je možda spašen zato što su uključili tvorca animirane serije Golači, Daniela Chunga. Ovaj tip već je imao puno iskustva u pričanju priče iz perspektive životinja, što se naravno odrazilo i u filmu. Zato jedan pljesak za Daniela što je spasio Hoppers od katastrofe. Zaključno, isplati li se ili ne, to ovisi o tvojoj situaciji. Ako samo želiš otići u kino, pogledati film koji te neće previše razočarati, da, to je dobar film za pogledati, uživati i dobro se provesti. Ako ti je važno da se djeca dobro zabave, može biti. Sva djeca koja su bila u kinu nisu se baš previše uzbudila gledajući film. Najviše sam čuo da su pričali o bakama i djedovima. Stvarno, onako, samo su rekli, to je njezina bakica, vidi, to je moja bakica, vidi, to je djedica. Da, to je jedino što sam čuo. Čuo sam da su pričali o drugim stvarima i bili pomalo rastreseni tijekom dijelova filma. Bih li ikada ponovno gledao Hoppers? Vjerojatno ne, ali ne želim što sam ih gledao. Ako pitate nekoga ko je gledao Hoppers, želi li opet gledati taj film ili Munjevitog Jurića, sigurno će izabrati Munjevitog Jurića. Dakle, ako samo želiš ubiti vrijeme, malo zaplakati zbog Mabeline bake i nekih životinjica, Hoppers će ti savršeno odgovarati. A i ako te zanima, u filmu nema kapibara.